Божись, Божись, благий дан, благо Христа роден дан, Божись, Божись, светлый дан, со светлощу обасян. Божись, Божись, светлый дан, со светлощу обасян. Дева Христа родила, пеленама повила, у печени Христос спи, света дева над ним ди. У печени Христос спи, света дева над ним ди. Dragi gledaoci, dragi sugrađani, svi dragi naši braći i sestre u Hristu koji gledate ovu poruku, želimo svima da čestitamo ovaj današnji veliki i sveradosni hrišćanski praznik, Roždestvo Hristovo. Danas kada živimo u jednom svijetu, kao i uvijek kada je čovječanstvo živjelo, tragajući za istinom, pravdom, svetinjom, i kada danas nam se čini da možda nema izlaza i da ta potraga za istinom, pravdom i svetinjom nekako se čini nemogućom, sjetimo se onih evanđelskih riječi da su blaženi oni koji su gladni, žedni pravde, jer će se zaista nasititi. I ovo, evo upravo ovaj današnji praznik i ovaj današnji dan jeste dokaz toga kada se mi pravoslavni hrišćani sjećamo i prosto negdje se osjećamo i doživljavamo taj sveradosni praznik Roždestva Hristovog, kada je Gospod naš Isus Hristos ovaplotio se preko utrobe Djeve Marije i postao jedan od nas, postao čovjek da bi mi po blagodati Božjoj postali bogovi. Zato želim ovim putem da vas pozdravim sveradosnim i tradicionalnim našim pozdravom. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Mir Božji, Hristos se rodi.